Načelnik policijske uprave Slobodan Marendic dati će prvo svoju izjavu, nakon toga će biti dostupan za odgovaranje na vaša pitanja. Načelniče, izvolite. Hvala lijepa. Evo, dobar dan svima. Zbog zaista velikog interesa medija i bezbroj upita koje smo zaprimili jutros, unatoč našim izvješćima koje smo nadopunjavali već sinoć nakon završetka utakmice, odlučili smo se za izjavu ovdje pred vama svima u kontekstu događanja koje je bilo sinoć nakon utakmice Hajduka i Dinama. Ja vjerujem da ste svi svjedočili i pregledali niz snimki, slika i svega što je objavljeno nakon utakmice. Ja vam samo mogu završno kazati kako se radi o jednoj organiziranoj intervenciji policije, organiziranoj intervenciji koja je provedena na način da su oni koji su provocirali i pokrenuli haos na nogometnom stadionu jednom organiziranom intervencijom vraćeni na sjevernu tribinu i da je pravim i profesionalnim postupanjem policije u gradu došlo do usmirivanja nekih sat do sat i pol vremena nakon same utakmice. Žao nam je što smo morali primijeniti sredstva hrvatske policije koja su nam na raspolaganju i koja su u sustavu opreme hrvatske policije, međutim prijetnja koja je nastala, napadi koji su prijetili su uvjetovali postavljanje policijskih službenika, kretanje policijskih kordona, uporabu policijskog helikoptera i sve one tehnike koje ste svjedočili i koja je sinoć potvrdila da i tako zahtjevne zadaće možemo izvršiti na kvalitetan i dobar način. Je li bilo primjena oružja? Jesu li ima snimka na kojoj se nešto čuje, pucaj, palo pita. Je li bilo tako? Evo, ne znam za snimku na kojoj se čuje pucaj, ali sinoć smo uporabili nekoliko vrsta dijelova policijske opreme i uporabili smo policijsku taktiku. Dakle, svi ste svjedočili postavljanju policijskih postrojba nasuprot skupini koja evidentno kreće u napad na gostujuću navijačku skupinu. Svjedočili ste kontroliranom kretanju policijskih postrojba na travnjaku nogometnog stadiona u Poljudu. Svjedočili ste organiziranim i ograničenim intervencijama na području grada koje su inicirane samo i isključivo u smislu održavanja i uspostavljanja javnog reda. Dakle, svjedočili ste organiziranom profesionalnom postupanju hrvatske policije.